Jutro, Valentina, tebi i našim gledaocima jutarnjeg programa. Nalazimo se, kao što si rekla, u Parku prirode Hutovo blato, a naša gošća danas je Irena Rozić, stručna voditeljica u Parku prirode. Dobar dan i dobro nam došli. Dobro jutro i vama i svim vašim gledateljima. Evo da odmah krenemo malo uopšteno o Hutovom blato, o Parku prirode. Kao znamo, još prije ovoga rata bilo je lovište, da bi kasnije bilo proglašeno zaštićenim biserom, jel? Pa tako, evo već ste samo u uvodnom dijelu rekli kako je ovo jedna oaza i zelenila mira. Park prirode Hutovo blato, kao što ste rekli, prije je bilo poznato kao lovište, jel, bilo je poznato kao centar bioraznolikosti i tada, ali dok je bilo lovište, ovaj prostor je već tad bio i prepoznat i zaštićen. Znači, određeni dijelovi su još od 1956. godine imali status zaštite kao ornitološki rezervati. Međutim, stalna istraživanja su pokazala da je tu jako velika ta koncentracija i bioraznolikosti i općenito vrijednih ekosustava i od 1995. ovaj prostor je postao park prirode. Osim što ima referencu parka prirode na nacionalnom nivou, ono je proglašeno i Ramsar područjem, znači na međunarodnom nivou, kao biti vlažno stanište od međunarodnog značaja, ali kao područje značajno za ptice. Tako da kažem, osim tog konteksta parka prirode, krasa nas i te reference i međunarodno priznatih područja. Osim tih referenci, naravno, važna je ova turistička ponuda. Evo, mi se već nalazimo na ovome brodiću, odnosno brodu, nije baš ni brodić, fotosafari. Šta nam sve nudi fotosafari? Kuda evo se vozimo, kuda idemo? Pa u principu, da bi govorili o turističkoj ponudi, prvo moramo govoriti što sve imamo. Park prirode Hutovo blato prostire se na 8000 hektara, što je jedno poprilično velik prostor. Njegov cilj je zaštita i očuvanje staništa, a naravno i promocija takvih vrijednih resursa. Upravo tu promociju vršimo kroz određene turističke djelatnosti koje su opet u skladu i sa održivim razvojem. Jedna od njih, možda nekako najpoznatija, je taj fotosafari, odnosno vožnja brodicama. Sam fotosafari je jedna ruta koja traje nekih 45 minuta, vozi se kanalom sunca, izlazi se na rijeku Krupu. Naravno, te ture mogu biti i duže prema jezerima u gornjem dijelu parka prirode. S tim da u tom kontekstu onda organiziramo neke specijalizirane ture. Konkretno kad govorimo o fotosafariju, nekako čar tog fotosafarija može ponajviše upravo ovaj izlazak na rijeku Krupu, gdje nekako dobijete vrlo blizu od grada ste, ali dobijete jednu potpuno novu dimenziju tišine i ovog širokog zelenila oko nas koje nas okružuje. Evo, kad se vozimo ovuda, da li nešto govorimo, naravno, turistima, pričamo o tome šta sve možemo vidjeti ovdje na Hutovom blatu? Što se tiče naših ponuda, naravno, uvijek je to, sve naše ponude većinom idu dogovorno ranije, naravno, postoje i redovne vožnje koje se organiziraju u toku dana za onako individualne, kažemo, posjetitelje koji slučajno dođu u park prirode. Ono što je nama uvijek cilj je prenijeti im određena znanja, znači prenosimo im informacije gdje smo trenutno, osnovne značajke parka prirode, njegovu biti vrijednost, zašto je to je prostor postao zaštićen, zašto je i što je ono vrijedno u njemu. Naravno, uvijek se upoznaju i sa onim nekim problemima s kojim se suočavamo, kako bi ih potaknuli biti na neka razmišljanja za buduće za budući način održivog korištenja tog prostora. Znamo da i u Parku prirode Hutovo blato je ovo isto tako oaza i za ribare, znači za one koji vole ribarenje. Pa tako je, kažem, Hutovo blato je prostor koji ima jako velik dio, određeni prostor je napravljene su zonacije, tako da na određenim dijelovima, znači, su apsolutno zabranjene bilo kakve aktivnosti. To su najvažniji dijelovi parka, izvorišne zone, Deransko jezero. Znači, na tim prostorima apsolutno su zabranjene sve, biti bilo kakve djelatnosti, dok zone nekako okolne su, imaju mogućnost gospodarskog korištenja. Jedno od njih je upravo i taj turistički dio ribolova, odnosno ribolovne usluge koje se odvijaju uglavnom na rijeci Krupi prema Svitavskom jezeru. I ono što, kad kažem da Hutovo blato ima skoro 50 vrsta registrirano riba koje su u tim vodama, to je sama činjenica govori da je primamljivo i sportskim ribolovcima. Evo, imamo i ponudu edukativno-obrazovni program. Šta to znači? Za koga je sve namijenjen? Pa,
principu sve naše ponude se baziraju na edukativni karakter. Mi smo park prirode i ono što je, kažem, kroz taj turizam uvijek nastojimo vršiti edukacije. Što se tiče turističkog nekako profila, možda gostiju koje imamo, uvijek 5. i 6. mjesec su kod nas školarci, različite ekskurzije iz lokalnih, ali naravno svih okolnih škola. Njihovi programi su uvijek bazirani na način tog edukativnog karaktera. Također kroz IPA fondove uspjeli smo napraviti i jedan interpretacijski centar koji opet ima taj jedan edukativni karakter. Također naše šetnice su uvijek obilježene edukacijskim sadržajem. Tako da nastojimo praktički bilo koji turist koji dođe da ponese određeno znanje iz parka prirode. Ne samo o zaštiti putovog blata, nego općenito o važnosti zaštite ovih resursa koje imamo. Znamo da u Hutovom blatu više je od 600 biljnih vrsta, je li tako, jesam dobro ili je? Tako, po popisu nekako ovome koji imamo službeno, preko 700 različitih biljnih vrsta je registrirano. Različiti su tu tipovi vegetacije, obzirom da smo mi prostor koji imamo od 0 metara nadmorske visine do preko 500 metara na brdskim dijelu, tako da na tom tako široko reljefnom rasprostranjenosti imamo naravno i različite onda biljne zajednice. Posebno bogatstvo su naravno ptice. Koliko su one zaštićene? Pa, ptice ovdje već godinama pronalaze mir. Preko 260 vrsta ptica je registrirano, naravno u različitim tipovima godine. Ali ono što je poznato da od uvijek tu ptice pronalaze svoj mir, tako da mislim da imaju jako dobro utočište. Ono što je recimo primijetimo nekako kroz godine da se sve više vrsta zadržava tu, koje su prije bila samo recimo u prolazu kroz na nekim usputnim točkama tijekom svojih migracija, da se sada sve češće čak i zadržavaju zbog samih promjene klimatskih uvjeta i svega, ali ono što bilježimo porast u broju vrsta i svakako bilježimo duže zadržavanje vrsta na prostoru. Imate i posmatračnice za one koji vole ptice, znači to mi je interesantno. Tako je. Po principu ono što mi kažemo, to Hutovo blato nekako, kad kažemo, na međunarodnom nivou uglavnom je prepoznat kao ornitološki rezervat i onda naravno da vam je tu onda najveći interes se javlja za ptice. Ono što posljednjih godina nekako nastojimo razviti je upravo taj, u biti ne samo razviti možda, nego malo unaprijediti i poboljšati taj turizam posmatranja ptica ili bird watching. Javlja nam se sve više grupa koji su zainteresirani, zato to su uvijek specijalizirane manje grupe ljudi koji traže onako posvećeno, traže fokus na ptice. S njima se radi opet na poseban način. Obično su to rani izleti, 5-6 ujutru uglavnom u tom kontekstu se onda pokriva cijeli prostor Hutovog blata i fokusirano na vrste koje su tu prisutne. Malo prije smo razgovarali, što se to još može uraditi da se poboljša i da bude bolja ponuda turistička, znači ovdje u Hutovom blatu? Pa negdje sam čak i na početku onako spomenula, da bi imali dobru turističku ponudu moramo imati dobar temelj. Znači prvenstveno moramo imati očuvane resurse, moramo imati dobre vode, jer Hutovo blato je možda glavna komponenta Hutovog blata je ova voda upravo koja, idemo rijekom Krupom, ali znači te izvorišne zone koje su u gornjem dijelu posebno blata, tako da tek očuvanim staništima mi možemo raditi na onda i promociji takvih vrijednosti. I šta još nismo rekli da nudi, koja još ponuda ovdje u Hutovom blatu? Pa u principu smo nekako obuhvatili onaj dio, međutim svaki što se kaže zalutali posjetitelj uvijek će naći kod nas svoju priču, svoj fokus. Svako dolazi u park prirode, zna gdje dolazi, zna da je to prostor koji je, pa možemo reći onako divljina, da uvijek treba doći pripremljen i spreman na to. Nekako ono što mi nastojimo da ih tim posjetiteljima, u biti da ih uklopimo i da im onda približimo još malo taj koncept samog parka prirode. I još na kraju, Irena, mnogo je projekata koji planirate, koji je sada trenutno koji na popisu? Pa, ono što je zanimljivo, Hutovo blato imalo do sada realizirano i nekih međunarodnih projekata i to su u biti možda i glavni trenutno izvori financiranja za samo unapređenje. Mi smo javno poduzeće koje osnivač nam je županija, a mi kroz projekte nastojimo poboljšati neke naše sadržaje i slično. Kroz neke buduće planove u cilju
Plan nam je poboljšati turističku ponudu u smislu uspostavljanja novih biciklističkih tura, unapređenja samih ovih brodica, unapređenja naravno šetnica, jer to je nešto što onako nam ih fali. Jer često dobivamo biti turista onako koji žele provesti tu cijeli dan, koji nastoje nakon ove vožnje napraviti samostalnu neku šetnju, tako da nam je nekako evo budući plan, osim jačanja kadrova ili što nam nekako uvijek nedostaje, raditi na tom proširenju takve ponude. Irena, hvala puno na ovome razgovoru i naravno puno uspjeha u daljem radu. Hvala vama i evo dobrodošli ste uvijek na Hutovo blato. Valentina, naša gošća je danas bila Irena Rozić, stručna voditeljica u Parku prirode Hutovo Blato. Toliko od mostarske ekipe za ovo jutro. Mi vas pozdravljamo i šaljemo puno pozitivne energije iz ove oaze mira i ljepote.